mandata odradili određene politike koje su nama kao stranci bile izuzetno važne, od smanjenja poreza, uvođenja transparentnosti, od reforme Hrvatske gospodarske komore, dakle svih onih nekih stvari koje smo, na čemu smo radili, nešto što se HSLS zalaže zadnjih 20 godina, znajte da se ukinuo u Hrvatskoj i prirez, to je jedan parafiskalni namet koji je opterećivao i građane i poduzetnike, tako da smo mi u biti u ove 4 godine zadovoljni sa svim onim što smo postigli, ali isto tako već sad spremamo stranku za sljedeće parlamentarne izbore. Vidi se sad već da smo mi u jednom predizbornom razdoblju, pa neću sad samo reći što se tiče parlamentarnih izbora, nego se je evidentno da mi ulazimo polako i u kampanju za europske izbore, a jednako tako i u kampanju za predsjedničke izbore. HSLS će na tim izborima izaći ili samostalno ili u suradnji sa našim dosadašnjim partnerima. Neovisno o tome, mi već pripremamo vlastite politike i vlastite programe. Imamo ankete koje nam govore da HSLS sigurno prolazi barem u jednoj izbornoj jedinici, dakle sigurno prolazimo u drugoj izbornoj jedinici po anketama koje smo proveli. I mi ćemo, ono što je najvažnije od bilo kakvih koalicijskih dogovora, a vidimo da su već razna, rekao bih, natlapanja vezano kako će ići, da li će ići SDP i Možemo zajedno, da li će se ići, ko će ići kako na ovoj desnoj strani političkog spektra ili umjereno desno-liberalnog. Svi su počeli s određenim razgovorima, međutim, mi suprotno želimo početi i dalje s nekim našim politikama. Upravo je Mirko predstavio naše politike s kojima planiramo konkretnih nekoliko stvari, s kojima planiramo izići pred bilo koje koalicijske partnere, bilo predizborne ili postizborne. U svakom slučaju, evo, mogu danas najaviti recimo jedna od stvari kojima ćemo ovoga, izići pred partnere, dakle sigurno ide HSLS sa prijedlogom da se neoporezivi dio podiže na 50.000 eura vezano za mala poduzeća, što je nama uvijek bilo izuzetno važno, važan dio spektra, dakle mi smatramo da mali i srednji poduzetnici drže gospodarstvo ove zemlje i smatramo da se prag neoporezivi u malim tvrtkama, dakle onaj dio koji ne ulazi u sustav PDV-a, mora podignuti na 50.000 eura odmah, dakle već početkom, to jest već krajem ove godine, dakle kada se nova parlamentarna većina uspostavi. Evo, toliko od toga, čuli smo prvo opet sad napadat, aha, ide u svibnju zato što ste tempirali, ne znam, koeficijente, plaće, gospodarstvo, ono, nema tu roka na koji mi, kad kažemo idemo na izbore, da će svi biti zadovoljni s tim. Ja vam govorim onako iskreno, što mislim da je dobro za građane, za društvo i za gospodarstvo. Svibanje. Jel HSLS spreman za svibanje? Da, mi smo spremni. Pa gledajte, mi već praktički zadnjih 6 mjeseci govorimo o tome. Mislim, često su me mnogi citirali, zašto svibanj, zašto? Zato što pripremamo stranku za svibanj. HSLS-u mi procjenjujemo da će to biti svibanj, mi ćemo zajedno s našim koalicijskim partnerima odlučiti da li će to doista biti tako, jer ipak postoji određeni dogovor. Međutim, predsjednik Milanović odlučuje konkretan datum. 1 od 4 nedjelje koje ćemo mi kao vladajuća većina staviti na raspolaganje, jer u biti mi odlučujemo kada će se raspustiti Hrvatski sabor.